Oni čiji se tjelesni izgled mijenja u zanosu, koji teško dišu i znoje se kada slušaju o gospodinovim slavama, ulaze u Božje carstvo, iako ne mare za meditaciju i ostale vidove askeze. Božje je carstvo iznad materijalnih svemira i žele ga dostići Brahma i ostali polubogovi. Smisao. Ovdje je jasno rečeno da je Božje carstvo iznad materijalnih svemira. Kao što postoje stotine tisuća viših planeta iznad Zemlje, tako postoje i milijarde duhovnih planeta koje pripadaju duhovnom nebu. Brahmađi ovdje izjavljuje da je duhovno carstvo iznad kraljevstva polubogova. U Božje carstvo možemo ući samo s vrlo razvijenim, poželjnim odlikama. Sve se vrline razvijaju u samome bhakti. U Šrimad Bhagavatam 5.8.12 kaže se da je svatko tko je svjestan Krišne obdaren svim vrlinama polubogova. U materijalnom se svijetu jako cijene odlike polubogova. Kao što čak i iz iskustva znamo da se odlike otmjena čovjeka više cijene od osobina neuka čovjeka ili onoga na nižem stupnju života. Vrline polubogova na višim planetima daleko su uzvišenije od osobina stanovnika Zemlje. Brahmađi ovime potvrđuje da u Božje carstvo mogu ući samo oni koji su razvili poželjne osobine. U čitanju Čaritamriti opisano je 26 povoljnih odlika bhakte. Ljubazan je, niskim se ne svađa, prihvaća svjesnost Krišne kao najviši cilj života, jednak je prema svima, nitko mu ne može naći manu u karakteru, velikodušan je, blag i uvijek čist, iznutra i izvana. Ne tvrdi da išta posjeduje u materijalnom svijetu. Dobročinitelj je svih živih bića. Miran je i duša je potpuno predana Krišni. Nema materijalnih želja. Krotak je i ponizan. Uvijek postojan i ovladaje osjetilnim djelatnostima. Ne jede više nego što je potrebno da bi održao dušu i tijelo zajedno. Nikada ne žudi za materijalnim identitetom. Poštuje druge i ne traži poštovanje za sebe. Vrlo je ozbiljan, samilostan i prijateljski naklonjen, pjesnički je nadaren, vješt je u svemu i ne govori besmislice. Svetačke vrline spominju se i u Šrimad Bhagavatamu 3.25.21. Ondje je rečeno da je svetac koji je dostan ulaska u Božje carstvo vrlo snošljiv i ljubazan prema svim živim bićima. Nije pristran, ljubazan je i prema ljudskim bićima i prema životinjama. Nije takva budala da će ubiti kozjeg Narajanu da bi nahranio ljudskoga Narajanu, odnosno Daridra Narajanu. Vrlo je ljubazan prema svim živim bićima i zato nema neprijatelja. Vrlo je miran. Ovo su odlike onih koji su dostojni ulaska u Božje carstvo. U Šrimad Bhagavatamu 5.5.2 potvrđeno je da takva osoba postupno dostiže oslobođenje i ulazi u Božje carstvo. U Šrimad Bhagavatamu 2.3.24 izjavljuje: onaj tko ne plače ili ne pokazuje tjelesne promjene nakon pjevanja Božjeg svetog imena, bez uvreda, smatra se da je tvrda srca i da mu se srce zato ne mijenja čak ni nakon što pjeva Božje sveto ime. Hare Krishna. Kada bez uvreda pjevamo Božja sveta imena, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Te se tjelesne promjene znaju pojaviti uslijed zanosa. Valja spomenuti da postoji 10 uvreda koje trebamo izbjegavati. Prva je vrijeđati one koji su svoje živote posvetili širenju gospodinovih slava. Ljudi se moraju obrazovati kako bi shvatili slave Svevišnjega. Stoga nikada ne smijemo vrijeđati bhakte koji propovijedaju o gospodinovim slavama. To je najveća uvreda. Osim toga, Višnjovo sveto ime najpovoljnije je ime, a njegove se zabave također ne razlikuju od gospodinova svetog imena. Ima puno budalastih ljudi koji kažu da možemo pjevati Hare Krishna ili ime Kali, Durge ili Šive, jer su sva ista. Smatrati da su sveto ime svevišnje božanske osobe te imena i dijela polubogova na istoj razini ili da je Višnjovo sveto ime materijalna zvučna vibracija također je uvreda. Treća je uvreda misliti da je duhovni učitelj koji širi gospodinove slave obično ljudsko biće.
Četvrta je uvreda smatrati vedske spise kao što su Purane ili ostali transcendentalno razotkriveni spisi običnom literaturom. Peta je uvreda smatrati da su bakte izvještačeno pridali važnost Božijem svetom imenu. Stvarna je činjenica da se Gospodin ne razlikuje od svoga imena. Najviša je spoznaja duhovne vrijednosti pjevanje Božijeg svetog imena, kao što je propisano za ovo doba. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Šesta je uvreda tumačiti Božje sveto ime. Sedma je činiti grijehe na račun pjevanja Božjega svetog imena. Pjevanjem Božjega svetog imena možemo se osloboditi svih posljedica grijeha, ali ako netko misli da zato može slobodno činiti sve vrste griješnih dijela, to je pokazatelj uvrede. Osma je uvreda izjednačavati pjevanje Hare Krishna s ostalim duhovnim djelatnostima, kao što su meditacija, askeza, pokora ili žrtvovanje. Oni se ni na kojoj razini ne mogu izjednačiti. Deveta je uvreda posebno slaviti važnost svetog imena pred onima koje to ne zanima. Deseta je uvreda vezati se za zabludu da nam nešto pripada ili prihvatiti svoje tijelo kao jastvo dok se bavimo procesom njegovanja duhovne kulture. Kad se netko oslobodi svih 10 uvreda prilikom pjevanja Božjega svetog imena, u njemu se razvijaju tjelesni simptomi zanosa koji se nazivaju pulaka znači simptomi sreće, a ašru znači suze u očima. Simptomi sreće i suze u očima moraju se pojaviti u onoga koji je pjevao sveto ime bez ureda. Oni koji zahvaljujući pjevanju o Gospodinovim slavama doista pokazuju simptome sreće i suza u očima, dostojni su ulaska u Božje carstvo. To je rečeno u ovoj strofi. U Čaitanja Charitamriti rečeno je da ako netko ne razvije te simptome dok pjeva Hare Krishna, trebamo znati da još uvijek čini uvrede. Čaitanja Charitamrita preporučuje pravi lijek za to. U Adilili 8.31 rečeno je da ako bilo tko stane pod okrilje Gospodina Čaitanje i samo pjeva Gospodinovo sveto ime Hare Krishna, time se oslobađa svih uvreda. Magyana Timirandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshur Unnivitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Maum Shnu Padaya Krishna Prashtha Bhutale Shimate Bhakti Vikasha Swaminiti Namne Maum Shnu Padaya Krishna Prashtha Bhutale Shimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namne Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasvari Gaur Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hari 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 Rama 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 Hari Hari Yachya Vrajanti Animisham Rushabhanu Vritya Dure Yamahi Uparina Sprihaniya Shilaha Bhartur Mithas Suyashasah Katananuraga Vaiklavya Bhashpa Kalaya Pulaki Kritangaha. Oni čiji se tjelesni izgled mijenja u zanosu, koji teško dišu i znoje se kada slušaju o Gospodinovim slavama, ulaze u Božje carstvo iako ne mare za meditaciju i ostale vidove askeze. Božje je carstvo iznad materijalnih svemira i žele ga dostići Brahma i ostali polubogovi. Na ovom mjestu u Šrimad Bhagavatamu se slavi moć pjevanja svetog imena i na brojnim drugim mjestima u razotkrivenim spisima se također govori o slavama pjevanja svetog imena. I Šrila Prabhupada je često običavao reći da treba samo pjevati Hare Krishna i da će se sve ostalo dogoditi automatski. To sjećam se iz prvog čitanja znanosti o samospoznaji, poznate nauke o samospoznaji, kako je Šrila Prabhupada stalno ponavljao da treba pjevati Hare Krishna i da je to dovoljna metoda i zapravo ne samo da je dovoljna, nego da je jedina preporučena za ovo doba.
metoda za duhovno samospoznaju, za uzdizanje i tako dalje. I sjećam se da kad sam prvi put došao na jutarnji program u društvo Bhakta, onda sam se pitao zašto ovi Bhakte onda pjevaju toliko drugih stvari, tih drugih nekih mantri. Što sad to rade? Pa Prabhupada je rekao da treba samo pjevati Hare Krishna. To ima puno više toga osim samo pjevanja Hare Krishna. Postoje brojne druge mantre koje se pjevaju, brojne druge pjesme koje se pjevaju u sklopu jutarnjeg programa, večernjeg programa, općenito u društvu Bhakta, na drugim skupovima, na drugim događanjima. Postoje knjige Šila Prabhupada za koje je također rekao da ih trebamo redovno čitati, ne samo čitati, nego i studirati, pokušati shvatiti što nam je poručio u tim knjigama. Postoje brojne druge aktivnosti koje Bhakte rade, brojne druge službe koje obavljaju, nije da baš samo pjevaju Hare Krishna, postoje razne druge djelatnosti. Tako da, u izvjesnom smislu, sveto ime je sve, sve u svetom imenu, Krishna se ne razlikuje od svojeg svetog imena. I stoga samo pjevanje Hare Krishna mantre je dovoljno. Međutim, postoji, kao i obično, postoji neki ali, odnosno možda i nekoliko ali, koje govori u prilog tome da nije samo to dovoljno. Zato nam je Šrila Prabhupada dao malo složeniji program, zapravo prilično složeniji program od samog pjevanja Hare Krishna. A to je da osoba treba biti spremna i sposobna uključiti svoje tijelo, svoj um i svoju inteligenciju, odnosno, kako se kaže, tijelo, riječi i um, mind, body and words, um, tijelo i riječi, u službu gospodina 24 sata na dan. I to je za nekoga tko tek počinje duhovnu praksu, za nekoga ko se upoznaje sa svjesnošću Krišne, onda to izgleda možda na prvi mah dosta nedostižno i komplicirano, i onda nakon nekog vremena osoba se upozna sa svim načelima, sa svim pravilima, sa svim propisima i onda na neki način možda stekne određeno povjerenje u to, pa da, ipak ja to mogu, ipak to nije tako komplicirano. I onda neko vrijeme može promatrati duhovni proces kao set pravila i propisa, kao set nekakvih radnji koji se rade izvanjski. I sad to je to. I sad ako radiš to dobro, onda si dobar bhakta, ako ne radiš to dobro, onda nisi dobar bhakta. I to u jednom smislu i jest, može biti istina. Međutim, ono što čitajući Šrila Prabhupadine knjige možemo izvući kao vrlo bitnu činjenicu jest da to nije samo po sebi dovoljno. Nije samo po sebi dovoljno izvanjski ispoljavati određene radnje, kretnje u ovome svijetu i misliti da smo samo zbog toga dobar bhakta. Jedna od stavki o kojoj smo nedavno slušali jest nijamagraha, koja ima dvostruko značenje. Jedno je slijeđenje pravila i propisa ne radi duhovnog napretka, već radi samog slijeđenja ili zbog nekog drugog razloga, bilo koji drugi razlog, osim dostizanja utočišta Krišne, osim duhovnog napretka, svi ti drugi razlozi u biti nisu dovoljno dobri. I drugo je odbacivanje tih pravila, odbacivanje načela spisa i hirovito djelovanje. I sad, što to između ostalog znači? To između ostalog znači da osoba bi trebala slijediti načela koja propisuju spisi. Međutim, da ih treba slijediti s ciljem da zaista ostvari konkretan duhovni napredak. Drugim riječima, trebaju zanimati u prvom redu što to znači uopće biti duhovno napredna osoba. Što to znači biti bhakta? Što Krišna očekuje od nas? Na samom kraju Bhagavad Gita Krišna kaže da se trebamo predati sarva dharmam parityaja mam ekam sharanam raja. Onda se osoba može zapitati što to znači predati se Krišni. I onda postoje određeni koraci, isto koje je Šrila Prabhupada opisao,
prihvatiti sve što je povoljno za svjesnost Krišne, odbaciti sve što je nepovoljno iz svjesnosti Krišne. Isto je jedan citat koji je Šrila Prabhupada naveo u komentaru na taj stih Sarvadharma Parityaja. Prihvatiti Krišnu kao jedinog uzdržavatelja, kao jedini izvor svog napredovanja u životu, ali prihvatiti Krišnu kao konačni cilj života, biti krotak i ponizan, i tako postoje tih šest elemenata koje se navodi. Šaranagati, znači predaja, između ostalog. Znači, treba slijediti pravila i propise, treba mantrati Hare Krishna, međutim treba još nešto činiti, a to je treba se aktivno raspitivati o tome, treba um i inteligencija moraju biti aktivni, osobu treba zanimati. U jednom trenutku treba se zaista pojaviti taj iskreni interes. Ok, što to znači biti svjestan Krišne? Što svjesnost Krišne zapravo predstavlja? U suprotnom, kad bi samo pjevanje bilo, samo izgovaranje nekakvog zvuka bilo dovoljno, postavlja se pitanje kako se onda osoba uopće može spustiti s viših sfera postojanja i pasti, stvoriti se na planetu Zemlji, u Kali Jugi, u Zagrebu recimo, dostići to slavno rođenje, ili ne znam, u Osijeku, u Virovitici, Ljubljani, Celju, Dubrovniku. Kako osoba dođe do toga da iz nekakvog stanja Krišninog društva, ili ako gledamo bliže malo u materijalnom svijetu, iz nekakvog stanja gdje je puno bliže cijeloj ovoj duhovnoj kulturi, gdje je izložena non-stop Krišninom imenu, u vedskim mantrama, postoji jako puno spomena Krišninog imena, Krišnino ime se stalno izgovara u sklopu određenih ceremonija. I onda kako osoba može se spustiti dolje? Pa očito da postoji način, postoji prilika, gospodin daje slobodnu volju svakom živom biću i živo biće može odabrati, udaljiti se od Krišne. I ako odabere udaljiti se od Krišne, onda očito da to sveto ime više nema isti učinak kao što je imalo i prije. I slično vrijedi i u našem slučaju, da budući da smo trenutno prilično daleko od Krišne, onda iako je sveto ime Krišna i ne razlikuje se od Krišne, i Krišna je u lozi, kao što kaže poznata strofa Šikšaštake, Krišna uložio sve svoje transcendentalne moći u svoje sveto ime, ona se ne razlikuje od njega. Opet postoji način na koji osoba može mantrati Hare Krishna i ne dostići željeni rezultat. Po tim željenim rezultat ne mislimo na rezultat koji ona želi, nego željeni rezultat koji je zaista zacrtan kao cilj života, to je Krišna prema. Željeni rezultat pojedine osobe je vrlo često nešto drugo. I zato, između ostalog, pjevanje Hare Krishna nije toliko učinkovito kao što bi moglo biti. Znači, Krišna kaže na više mjesta u Bhagavad Giti da je jedini način na koji ga osoba može spoznati, tako koji, kakav on zaista jest, je čisto predano služenje. I ni na koji drugi način. I zbog toga, između ostalog, stoji i ova izjava koja se nalazi u strofi, da gospodinovi bhakte koji odlaze u gospodinovo carstvo, ulaze u Božje carstvo, iako ne mare za meditaciju i ostale vidove askeze. Jel? Nije da... Zašto ne mare za meditaciju, za ostale vidove askeze? Zato što ih zanima samo svjesnost Krišne. I onda, u duhu onoga što smo slušali u sklopu seminara na Nektar uputa, prihvaćaju sve ono što je povoljno za svjesnost Krišne, odbacuju sve ono što je nepovoljno za svjesnost Krišne. Jedino pravilo jest što god je povoljno za njegovanje svjesnosti Krišne, za Krišno zadovoljstvo, i jedina zabrana je sve ono što je nije dobro, nije povoljno za svjesnost Krišne, to se odbacuje. Tako da meditacija i askeza, ako jesu u sklopu svjesnosti Krišne, onda se prihvaćaju, ako nisu u sklopu svjesnosti Krišne, onda se odbacuju. To znači, Krišna je osoba, Krišna nije stroj.
i Krišino sveto ime, budući da se ne razlikuje od samog Krišne, onda je također osoba. Krišino ime nije alat za pročišćenje, nije nekakva lopata s kojom ćemo nešto iskopati. Sada ću se malo pročistiti, sad ću se ispročišćavati, sad ću uzeti Krišino sveto ime i onda ću se malo trljati o njega i onda će on skinuti nečistoće u srcu. I onda ću biti čišći. Pa zašto ću biti čišći? Zato da bi mogao raditi ono što sam radio do sada u materijalnom svijetu, to je pokušavao uživati odvojeno od Krišne. Znači, Krišna je osoba i Krišna ima vrlo specifičan zahtjev koji traži od svakog živog bića. On očekuje od svakog da se preda i da ga voli, da volimo Krišnu. I takvim osobama se onda Krišna razotkriva i takvim osobama se čisti srce. I takve osobe onda postepeno razvijaju te povoljne odlike, povoljne osobine, bhakta, koje su navedene u ovoj strofi, odnosno u komentaru, u smislu. I takve osobe onda imaju problema sa disanjem, znoje se kad slušaju gospodinovim slavama i ulaze u Božje carstvo. Drugim riječima, oni su učinili nešto što nije samo izvanjsko provođenje određenih akcija sa fizičkim tijelom, sa svojim glasnicama, sa svojim rukama, sa svojim nogama, sa raznim drugim elementima našeg postojanja. Već su shvatili važnost svjesnosti Krišne, shvatili su što svjesnost Krišne zaista jest, da to znači predati se Krišne, da to znači u prvom redu doći do tog stanja da smo podređeni određenoj konkretnoj osobi koja se zove Krišna. Znači da naše želje su podređene željama te osobe, ili poznati lastin rep, dovetailed, užljebljene, kako stoje neki prijevodi, da su naše želje usklađene sa Krišnim željama, da mi razmišljamo aktivno o tome kako pružiti osobi, određenoj osobi koja nosi ime Krišna, zadovoljstvo. I to je puno više od samog izvođenja određenih izvanskih radnji sa ovim materijalnim tijelom. Dati donaciju, klanjati se po određenom rasporedu, davati nekakvu milostinju, obilježavati određene dane na određeni način, držati se nekakvih načela. Ne jedemo ovo, ne pijemo ovo, ne radimo ovo, radimo ono. To je sve, uvjetno rečeno, lako. Puno je lakše od onoga što se uistinu traži, od onoga što Šrimad Bhagavatam, odnosno Krišna, kroz Šrimad Bhagavatam uistinu traži, to je predaja. To je taj čin počinjavanja određene osobe, počinjenja, kako bismo to rekli. Tu već zapinje knedla u grlu, kad je osoba postane svjesna činjenice da ne samo kad klanja, kad moli, kad daje milostinju, da je u tom trenutku radi nešto duhovno, onda sad u ostale dane i sate svog postojanja onda živi u nekakvom svom svijetu, nego kad samo postane svjesna činjenica da se ona kreće prema tom cilju, odnosno trebala bi se kretati aktivno prema tom cilju, da iz svog života postepeno istisne sve što nije čisto predano služenje, sve što nije isključivo za Krišino zadovoljstvo. Do tada, znači da postoji još određeni veliki put pred nama, moramo prvo toga biti svjesni da bismo mogli tim putem kročiti. Znači, ideja o religiji kao nekakvom fiksnom setu pravila jako je daleko od samog pravog smisla religije, kao što je Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur napisao u jednom svom članku, parafraziram, da ko osoba shvati religiju kao težnju za nekakvim fiksnim doktrinama i formama, ili čak ritualima, u tom trenutku umire istinska duhovna komponenta te religioznosti. Znači,
odreći se svake želje za osobnim uživanjem i podrediti svoje postojanje u potpunosti voljenju, odnosno služenju druge osobe, Krišne. To je ono što je puno veći zahtjev koji predstoji svakom duhovnom praktikantu. I naravno, taj proces počinje u domeni sadane bhakti. Sadana bhakti, što Prabhupada na jednom mjestu kaže, prema bhakti je faza relishing, faza kušanja, a sadana bhakti je faza poboljšavanja predanog služenja. Znači, u toj fazi se predano služenje vježba, još se zove između ostalog predano služenje u praksi. To je faza za izgradnju, za poboljšanje, za napredak, za guranje prema naprijed, za istiskivanje svega onoga što nije ljubav prema Krišni iz života i za ubrizgavanje onog što svjesnost Krišne, odnosno služenje Krišne, jest. I u toj fazi, naravno, počinje se sa slijeđenjem načela svjesnosti Krišne, postoje pravila, postoje propisi koji su namijenjeni tome da nas poguraju naprijed u svjesnosti Krišne. I u duhu onoga što smo slušali u sklopu opisa Niyamagrahe, osoba koja zaista želi napredovati u svjesnosti Krišne, ona je sklona, ona želi slijediti ta načela i slijedi ta načela. Znači, nije da ne provodi te pravila, ta pravila i propise u dijelu, kao što smo rekli, već radi na tome aktivno, radi to što spisi propisuju, međutim, ne staje samo na tome. Svjesna je da u konačnici svjesnost Krišne ne znači samo to, već je puno više od toga. I ono što nam sveti spisi pružaju u obliku tih načela koje nam daju jest priliku da ozbiljno izrazimo svoju namjeru, da se želimo promijeniti, da želimo napredovati u svjesnosti Krišne, da želimo poduzeti, da smo spremni poduzeti konkretne korake u tom smjeru. I u isto vrijeme interesirati se za pravo značenje tih načela, pravo značenje tih pravila i propisa koje bismo trebali slijediti. Znači, kao što je nekad znamo reći, trebamo shvatiti da se trebamo mijenjati, da treba postojati određena promjena u srcu. Na početku Šrimad Bhagavatama postoji poglavlje koje, na početku drugog pjevanja, postoji poglavlje koje nosi naslov čisto predano služenje, promjena u srcu. To je ono što, do čega mora doći. Ako nema te promjene u srcu, onda osoba treba biti zabrinuta, zašto te promjene nema, zašto se to ne događa. I ono što, imali smo prilike čitati u ovom komentaru, što je Prabhupad piše da osoba, da bi zaista dostigla taj plod svjesnosti Krišne, onda mora pjevati Krišna sveto ime, bez uvreda. I ovdje su navedeno je poznatih 10 uvreda svetom imenu, koje su izražene malo drugačijim jezikom, malo drugačijim riječima nego što smo možda navikli. Navikli smo ih pamtiti možda drugačije. Zanimljivo, ova 10. uvreda je vezati se za zabludu da nam nešto pripada ili prihvatiti svoje tijelo kao jastvo dok se bavimo procesom njegovanja duhovne kulture. Kako kaže, samo trenutak, na engleskom. Na engleskom kaže 10 offenses, tu je podcrtano. The 10th offense is to be attached to the misconception of possessing something or to accept the body as oneself while executing the process of spiritual cultivation. Znači, biti vezani za pogrešno shvaćanje da posjedujemo išta, bilo šta u ovome svijetu, da je bilo šta naše. To je također uvreda. I onda osoba razmišljajući u tom smjeru shvaća da kad se od mene traži da dajem neku donaciju, da dam sve što mi pripada guru, ili barem ako ne mogu sve što mi pripada, kad guru dođe, onda mu damo nešto, nekakav poklon, donaciju, posebno obiteljski ljudi to rade, oni koji ekonomski privređuju, oni koji se bave između ostalog i ekonomskim razvitkom, imaju sami svoju ekonomsku bazu, onda daju nešto guru i onda sad
ako shvatimo samo taj dio, ok, guru je došao, treba mu nešto dati. I onda guru dođe i nešto mu dam. To je dobro, ali osoba treba shvatiti da koja je pozadina u biti te upute tog savjeta. Guru je došao, treba mu nešto dati. Guru je došao, treba mu sve dati u biti. Ali budući da nam, eto, još uvijek smo u takvom položaju da mu ne možemo dati sve, onda mu damo što više možemo. Ili damo mu najbolje što možemo u trenutnom stanju. Međutim, ono što se zaista očekuje da bismo guru trebali dati sve. Jel? I u konačnici ne sve što posjedujemo, već i samoga sebe. Jel? Na taj način, promatrajući gurua, videći gurua kao predstavnika Svevišnje Božanske osobe, kao nekoga koja se ne razlikuje od Krišne, Sakshat Haritvena, onda smo spremni takvoj osobi ponuditi sve. I to je, evo, u tom smjeru bi se osoba trebala kretati. I da bi se to razumijevanje razvilo, onda osoba mora i slušati o Krišni, slušati o tome što znači predati se Krišni. I zbog toga nam je Krišna i Šrila Prabhupada, milostive su nam dali Bhagavad Gitu, Šrimad Bhagavatam i svu drugu literaturu kako bi se mogli upoznati s time i kako bi mogli živjeti svjesnost Krišne, kako bi mogli čuti što svjesnost Krišne je i pokušati ju primijeniti u vlastitom životu. Znači, Šrimad Bhagavatam, da zaključimo, govori o najtemeljitijoj promjeni srca. To je ono što se zaista traži. Ne samo djelomična promjena karaktera, pročišćenje nekakvo, poboljšati stanje u kojem se trenutno nalazimo, razviti tu i tamo koju bolju odliku, možda riješiti se loših navika, već temeljita, najtemeljitija promjena srca. One najdublje želje, što zaista želimo, što želimo ostvariti, što smatramo uspjehom u životu, to se mora promijeniti. I zato je također misija gospodina Čejtanje, koji je ostavio ovome svijetu veliki blagoslov, kao što Šrila Prabhupada piše na kraju samog komentara, navodi taj citat iz Čejtanja Čaritamrite iz Adi Lile 8.31, gdje Šrila Prabhupada u komentaru slavi pjevanje Pančatatva Mahamantra, odnosno slavi pjevanje svetih imena gospodina Čejtanja i gospodina Nityanande iznad pjevanja Hare Krishna mantra i kaže da bi osoba bila spremna, sposobna obožavati Radu i Krišnu, mora prvo obožavati gospodina Čejtanju i gospodina Nityanandu, mora postati njihov sluga i kada se pročisti ili kada primi milost gospodina Čejtanje i gospodina Nityanande, onda će biti sposobna obožavati Radu i Krišnu. Drugim riječima, taj sankirtan pokret koji je gospodin Čejtanja pokrenuo u ovome svijetu, iako se opisuje u Čejtanja Čaritamriti kao izvanjski, jedan od izvanjskih razloga pojave gospodina u ovome svijetu, velika je prilika za sva živa bića, za sve bhakte koji žele dostići utočište Krišne, da na pravilan način, konkretan način izraze svoju jasnu namjeru, da to žele na način da pomognu gospodinu, mislim pomognu, to je možda malo nespretan izraz, ali možemo, nadam se, shvatiti to na neki način ispravno, da ponude svoju službu gospodinu Čejtanju, uključe se u sankirtan pokret, u pokret širenja svjesnosti Krišne diljem svijeta i na taj način osoba može cijelo svoje postojanje podrediti gospodinovom interesu. Može na vrlo praktičan način u ovome svijetu, ovdje i sada, izraziti tu namjeru da želi sav svoj interes uskladiti sa interesom gospodina. Znamo da se Krišna kaže u Bhagavad Gita da se pojavlja u ovome svijetu kako bi uspostavio načela religije, između ostalog. I gospodin Čejtanja se između ostalog pojavio i s tim razlogom i možemo se uključiti u tu gospodinovu misiju i aktivno potpomoći širenje tog sankirtan pokreta. Na taj način osoba postaje, kao što Šrila Prabhupada piše, postepeno kvalificirana da zaista onda obožava Radu i Krišnu. I onda pjevanje svetog imena postane progresivno.
progresiv vajšnavizam, to je jedna od suvremenih struja. Progresivni vajšnavizam, znači vajšnavizam koji ide prema naprijed, znači skupina bhakta koji se trude napredovati u svjesnosti Krišne. Svi bi trebali biti progresivni. Jel? Odbacuje staro, prihvaća novo. Odbacuje staro u smislu onog materijalnog što smo prije nosili u srcu, prihvaća novo, znači ono staro, staro, izvorno staro, adi staro, ono što je navedeno u svetim spisima. Sarvadharman parityaja mam ekam sharanam raja aham tvam sarvapapebhyo mokshayishyami ma shuchah. Hare Krishna. Shri Shri Gauranitaya ki jai. Šta onda sad ćemo, da završim samo 30 pola ili da pitamo ima li pitanja? Može. Ima li kakvog pitanja ili ispravaka? Yes. A sad si analizirao to 10 uvredu? Mislim, samo sam spomenuo što piše, nisam baš nešto analizirao. Da, ali da malo odstupa od onoga što smo uobičajeno izgovarali nekad na Vangalaratiju, a možeš pogledati samo 6. Mislim da je pisao to tumačenje svetog imena. Tumačiti Božje sveto ime. Hare Krishna. Prije smo imali čovječe. Pa, gosti. Došli smo. Možda otključati ili gledati? Imali smo prije objašnjavati sveto ime, da se govori srcu hrvatski, objašnjavati sveto ime na osobni način, nije osobni, nego lični način, tako nešto. Osobeni možda. Tako nešto. Onda kasnije je bilo proizvodno tumačiti sveto ime, to je novi prijevod. Da. A sad se svelo tu na tumačiti sveto ime. Da li to znači da uopće ne treba, mislim, općenito je tumačenje bilo kako zabranjeno ili kako smo mi prije imali na osobni neki način, na proizvodni način tumačiti. Da, a ovdje je to svedeno samo na jednu riječ, tumačiti sveto ime. Znači nema tumačenja uopće. Pa... Ja mislim da tu stoji nekako implicitno to, na osobni način, mislim, proizvoljno tumačiti sveto ime, jer što znači tumačiti? Ako mi nešto tumačimo, znači da pridajemo tome nekakvo drugo značenje. Šta Prabhupada je isto objasnio nama što znači Hare Krishna Mahamantra, postoji poznati purport od Hare Krishna Mahamantra. Znači, šta Prabhupada je isto to objasnio, on je to objasnio u skladu sa onim što zaista to jest. A to je tumačenje? To je tumačenje, ali ne tumačenje u onom smislu u kojem se ovdje govori. To je neko moje razumijevanje. To... Kako? Da, ne izmišljanje nekakvih novih značenja tome. Dobro, zato i služi proučavanje knjiga Šila Prabhupada, da čujemo i druge upute, kako je biti istu uputu upravo na različite načine. Da. Objašnjavao, prevodio, jel? I onda... Pa su smisao istina. Da. Recimo, ima toga još. Ima, recimo... Ovdje piše some interpretation. Uvredama koje treba izbjegavati, nektar predanosti, kaže to circumambulate in front of the deity. Kružiti, mi smo preveli, kružiti ispred božanstva. Ista ta sekcija u učenjima gospodina Čejtanje piše circumambulate the demigods in front of the deity. Obilaziti oko polubogova ispred božanstva. Znači, ima na raznim mjestima u svojim knjigama što Prabhupad je često znao ista načela, ista pravila, propise, filozofske poante objasniti na malo drugačiji način ili drugačije se izraziti, tako da je dobro pročitati sve. Onda, znači, stvarno kad Bhakti Kirtan ovako malo se sanjaju pa idu onaj krug, pa da kaj, evo, nemoj, ne znam da li imaju Bhakti, ne veze, govori, to je uvreda, zato ovdje izgleda nije. Pa, dobro, sad ne bi ulazio u tu analizu, ima tu možda malo kompleksnih elemenata, ali eto, čisto za samo spominjem. Amrigan Indra Prabhu. Jedan se bak se zna da sada ste tako da ne rekao da religija nije skup nekih pravila i temeljnih pravila. Znači da
to danas kako se trudi ustajati rano jutro i svaki dan svaki tanje pola ove lipi? Nije, to tome sam govorio tokom lekcije, da osoba koja želi napredovati u svjesnosti Krišne slijedi ta načela koja su dana u spisima, ali nastoji razviti pravilno razumijevanje zašto to radi. To sam isto spominjao, koliko se sjećam. Dobro, kako se to onda odnosi sa njegovim citatom? Odnosi se s njegovim citatom, zato što je ono što je Bhaktisiddhanta Sarasvati rekao, jest da religija nije samo skup fiksnih doktrina. Ali on kaže, ti si bio citira da on rekao da onaj koji teži religiju kao osoba. Ne, ne, ona osoba koja shvaća religiju na taj način, samo na taj način. Da. Koja smatra da je religija samo to, znači to je to. Ja sam radio ono što tu piše, znači ja sam provodio te kretnje i to je to. Nisam, znači ja u biti nemam za cilj dostići nikakav viši cilj o kojima govore te iste knjige, već smatram da je, sam, da je to to. Jel, ja sam dobar bhakta. Međutim, nije to samo to. Nešto još? Znači li to da ako neko slijedi sve, da i dalje nije kvalificirano? Ne. Neko znači da osoba koja shvaća, čije razumijevanje svjesnosti Krišne jest, svjesnost Krišne znači ovim grubim fizičkim tijelom provoditi određene akcije u ovome svijetu koje su mi bhakte rekli da radim, i ako radim samo to, to je vrhunac svjesnosti Krišne. To nije svjesnost Krišne. Čekaj, ako to radi cijeli život? To nije vrhunac svjesnosti Krišne. To je, si mora, ne možeš slijediti sve, a ne razumjeti. Dobro, mislim, slijedit sva načela koja su, kako bih rekao, možda nisam najbolje objasnio to što sam htio reći, ali nekako sam smatrao da ćete razumjeti na što, da. Jer treba ustat, treba mantrat, treba odat poštovanje kad uđeš u hranu, što još treba? Treba izbjegavati hranu koja nije ponuđena Krišni, treba ovo, treba ono. To sve treba, ali osoba se mora zapitati zašto to radi. Slušati, u početku Šrimad Bhagavatama Krišna kaže da Krišna čisti materijalne čistoće u srcu bhakte koji je razvio želju za slušanjem njegovih poruka. Znači, ona osoba koja je razvila želju za time da čuje što mu Krišna zaista želi reći u Bhagavad Giti. Treba razviti želju. Ako slijedi to pravilo, znači i samo ga slijedi bez razumijevanja, samo razvija želju, kako onda... Dobro, to je opet, dakle, ako ćemo tražiti dlaku u jajetu, onda ćemo ju naći, jel? Ali poanta je da... Neki kažu da je svjesnost Krišna recept. It's a success in our mystery, it's a recipe. Znači, ako nešto slijedi, to bit će određeni rezultat. I onda... Da. Da, znači, trebamo slijediti načela, o tome sam govorio, trebamo slijediti načela iz spisa sa pravim razumijevanjem. Zašto ih slijedimo? U suprotnom upadamo u zamku Nijamagraha, to je bilo sad na seminaru. To znači da ne treba slijediti, nego treba se truditi slijediti sa pravim razumijevanjem. Ako razumijevanje izostaje, onda ga treba nabaviti, treba ga potražiti, treba se raspitati. To sam htio reći. Znači, svjesnost Krišne nije samo mehanika, već treba se raspitivati zašto radimo ono što radimo, a ne zaključiti. Tu postoji puno grešaka koje osoba može počiniti, to smo sve slušali više manje sad u sklopu Nijamagrahe. Jedno je zaključiti da je samo slijeđenje nekakvih načela, izvanjskih načela, izvanjskih mislima, ono što radimo sa grubim fizičkim tijelom. Jel? Da je to svrha svega. Drugo je shvaćanje da
su načela bez veze. Ta pravila su samo mehanika i prema tome nisu važna. Ne treba ih slijediti. To je druga Anganija Magrahe. I onda sad sve različite podverzije, podvarijacije toga koje osoba može smisliti, to isto nije dobro. Da, recimo, eto to, ako slijediš sve i tako. Dobro, evo to sad onda više manje, ok, ima još neko nešto zodati, oduzeti u vezi toga. Ok. Granta rađi imat Bhagavatam, ki jai, Shri Prabhupada, ki jai, samavita bhakta vrnda, ki jai.